ljudi, evo nas još jedna epizod Leon igra igrice. Danas koliko vidite ćemo igrati GTA 5. Ova epizoda će malo trajat, tako da znate da mi imamo malo manje epizode, ali su cool. Današnju epizodi ćemo prikazivati znači kako lagano možete, kako da vam kažem, kako lagano možete moći u cestama ili skrenuti. Evo, jeste vidjeli? To samo profićimo. Evo, danas epizodi ćemo preurediti jedan auto. To će biti to. Znam da ste očekivali malo veći video, malo duži, ali znate kako su to loša vremena i tako. Tako je, fuck sakes, jeste ga čuli, care. Dobro, di smo ostali ja, da, znači snimam tako malo manje videe. Samo mi je moj prijatelj, Vito Morović. Bok, to sam ja. Znači možete gledati njegove videe to sam ja. Možete gledati njegove videe na VM Games. Imaju debili što i tako dalje. What's wrong with her now? Ga jeste čuli koja budala još me pita, pogledajte kako mi auto izgleda. Popravit ćemo ga. Ajmo ga sad do kraja. Ne, ko sam kreten. Lights. Ovako, čekaj, lights. Može ovo, brat. Dobro, to smo navikli, respray. Evo ga, ima tu neku super boju. Transmission. Tako sam. Turbo. Ne. To ćemo. To. Windows. Dark smoke. I ljudi, sad ćemo ispraviti taj auto i to će biti to. A pogledajte kako auto izgleda. I ljudi, jedan šta sam htio danas vam pokazati. Danas ću još opljačkati jednu ustanovu, a to je kupovina, znači puška, nadogradnja i tako. Znači kada pljačkate tako, morate znači biti vani i izvana pucati. Vidite, ja imam opasno oružje i zato ću uzeti AP pištolj, koje je najbolje oružje na svijetu. Gledajte. Ljudi, tako sada ste to vidjeli. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali.